Ministarstvo unutarnjih poslova, zdravlja i zaštite okoliša je ove će godine provoditi akciju Zdrav za 5. Projekt je usmjeren na prevenciju ovisnosti alkohola, droga i igara na sreću, te na podizanje razine svijesti o važnosti zaštite čovjekove okoline. I ove godine ciljane skupine su učenici 8. razreda osnovnih škola te učenici 1. i 2. razreda srednjih škola. Akcija će se provoditi kontinuirano tijekom cijele školske godine. Pri tome će se u 8. razredima obrađivati tema alkohola, u 1. razredu srednje škole ovisnosti i zbog droga, a u 2. razredu će se obrađivati tema klađenja i igara na sreću. Razlog za ponavljanjem akcije i tijekom ove školske godine jesu rezultati provedenih istraživanja nad učenicima 8. razreda osnovnih škola te 1. i 2. srednjih škola. U nekim segmentima oni su na razini rezultata na području cijele Hrvatske, dok se u nekim dijelovima bitno razlikuju. Kad je alkohol u pitanju, tu smo kao i u Hrvatskoj. Svi naša djeca konzumiraju alkohol. Kad su droge u pitanju, ipak smo nešto manje, znači, zastupljeni u odnosu na prosjek u Republici Hrvatskoj. 88% svih adolescenata je konzumiralo alkohol i to gotovo 25% je probalo alkohol u 13. godini. 28% anketiranih se kladilo, a 4% se kladi redovito. Pri tome, kod tog istraživanja poseban problem je bio kod onih škola gdje su kladionice blizu. Prvo, uzimanje droga, kad uspoređujemo našu županiju sa primjerice Osječko-baranjskom i Požeško-slavonskom županijom, u našoj županiji je bilo sa 16 godina, sa 18 u Osječko-baranjskom i sa 20 u Požeško-slavonskom. Dakle, ako pričamo o 1. 2. razredu srednje škole, onda je jasno da je to ta nekakva dob u kojem treba preventivno djelovati. Kada je riječ o konzumiranju droga, valja spomenuti da je prema istraživanjima svaki peti učenik konzumirao marihuanu, dok je kod djevojčica ta statistika nešto bolja. No zabrinjava činjenica kako roditelji nisu svjesni opasnosti i imaju previše povjerenja u svoju djecu. Koliko god mi možda nekad zatvarali oči pred nekim stvarima, ali činjenica je da naša djeca u osnovnim školama, 8. razredi, 1. i 2. srednje, konzumiraju alkoholna pića. Kroz ove papire koje smo vam ovdje predočili i dali, možete vidjeti, znači, koliko posto se njih izjasnilo da konzumira pića, koliko posto njih se dovelo u alkoholizirano pijano stanje tako da nisu znali šta govore, nisu se sjećali toga svega. Isto tako njihova iskustva sa drogama, ovdje isto imate, znači, te podatke. 1/3 roditelja u toku prve godine ne zna da im dijete uzima marihuanu, a kada je riječ o opijatima, gotovo 3/4 roditelja ne zna. Dakle, činjenica je da mi svi sebe trebamo sami pogledati u oči i vidjeti da li mi nešto sami možemo učiniti. Unatoč tome, akcija će se i ove godine provoditi. Ciljevi su jasni: aktivno mijenjanje stavova i štetnih životnih navika, ovisnosti svih vrsta, počevši od alkohola preko droga do kockanja, te podizanje svijesti maloljetnika o štetnim posljedicama spomenutih ovisnosti i usvajanje zdravih stilova života.